7 puta 8? Aha, 7 puta 8 je 56. Glavni grad Brazila. Rio de Janeiro. Koliko kontinenata postoji? 7. Koja je kemijska formula za vodu? H2O. Koji je najveći organ u ljudskom tijelu? Koža. Nabroj 3 države koje počinju slovom S. Srbija, Slovenija, Slovačka. Ko je glumio u Fight Clubu? Nije Glavna uloga poznati glumac. Brad Pitt i drugi glumac, ne mogu da se sjetim koji je bio. Koliko godina ove godine puni netko tko je rođen 1988? 88, to je 12, 37. Koliko boja ima duga? 5, 6, tako nešto. I koja rijeka prolazi kroz London? Ne znam. Za sudjelovanje i dobro snalaženje u izazovu dobivaš ovu trendy boju kapu. Hvala. Odlično ti stoji.